Navedena sredstva namijenjena u svrhu socijalnog razvoja lokalnih zajednica u 2023. godini obezbijedilo je Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike Republike Hrvatske, a dodijeljena su ustanovama i jedinicama lokalne samouprave s područja Bosne i Hercegovine. Kad je pitanje općina Kiseljak, mi smo u ovoj godini, znači zaključno s ovim ugovorom, dobili skoro 1 000 000 maraka za realizaciju različitih projekata. Prije svega je to zdravstvo, socijalna politika, kultura, i ova socijalna infrastruktura u značajna sredstva, 1 000 000 maraka nije zanemariv. Mi smo sretni što danas imamo priliku podijeliti 25 ugovora koji za cilj imaju pojačati kapacitete smještajne na području Bosne i Hercegovine, ukloniti arhitektonske barijere za pristup osobama sa invaliditetom, omogućiti širenje mreže usluga pomoć u kući, obroka i različitih drugih usluga. Osim s predstavnicima lokalnih zajednica, delegacija Vlade Republike Hrvatske predvođena ministrom Piletićem sastala se u Vitezu sa predsjednikom Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine Draganom Čovićem. Tema sastanka, kako su kazali u obraćanju medijima, bila je kako unaprijediti saradnju i podršku Hrvatima u Bosni i Hercegovini koju bi dala Vlada Republike Hrvatske. Nemam što drugo kazati do toga da nastavimo jednu intenzivnu suradnju sa Vladom Republike Hrvatske i tim Vlade Republike Hrvatske vrlo praktično pokazuje koliko je stalo do Bosne i Hercegovine, našeg evropskog puta, nas motivira i osnažuje uz ove sve projekte da izdržimo na tom evropskom putu. Tokom sastanka sa predsjednikom Hrvatskog narodnog sabora u Bosni i Hercegovini Draganom Čovićem, ministar Piletić je kazao da je Vlada Republike Hrvatske samo za ovu godinu izdvojila 60 miliona eura za pomoć Hrvatima van granica domovine, a da je većina tih sredstava usmjerena upravo u Bosnu i Hercegovinu. Harun Bošnjak, BHT1, Vitez.